Ludovik Crijević Tuberon, dubrovački je latinisti filozof koji je djelovao na razmeđu 15. i 16. stoljeća. Njegov osebujni životni put, prožiman zagonetkama, bio je predmet znatiželje povjesničara Dubrovačke republike pa sve do danas. Rodio se kao jedinac u vlasteovskoj kući oca Ivana, bogatog utjecajnog čovjeka, i majke Frane, rođene ka Boga. Dječak je još tijekom školovanja u Dubrovačkoj javnoj školi pokazao jaku darovitost, izrazitu darovitost za znanost, za učenje, za knjige. I tu onda nije bila prepreka njegovu ocu da ga zatim pošalje na studij, i to na prestižno pariško sveučilište. Tuberon je u Parizu studirao teologiju, filozofiju, ali i prirodne znanosti, matematiku. Tijekom studija dobio je nadimak Tuberon, koji ga zatim pratio do kraja života. Po jednima izrazom Tuberon dala mu se počast, jer ga se povezivalo, izjednačavalo sa rimskim eruditom, povjesničarom Kvintom Elijem Tuberonom, klasičnim piscem, suvremenikom Cicerona, a dok su drugi našem Tuberonu manje nakloni tumačili taj je nadimak kao odraz jednog tjelesnog nedostatka njegove pogrbljenosti, grbavih leđa. Bilo kako bilo, kasnija su zbivanja pokazala da je Tuberon imao više grbav jezik nego leđa. Po očevoj želji, završivši studij u Parizu, vratio se u Dubrovnik, zaručio se Marušom Đorđi, mladikom mladom također pred kojom i njime, pred njime je bila jedna lijepa budućnost. On je imao zajamčeno državno napredovanje, uobičajeni kursus honorum tih službi koje su očekivali sve dubrovačke vlasteline toga vremena. Međutim, Tuberon se osjećao sputan ovom atmosferom, zidinama, cijela ta atmosfera bila dosta tegobna, mučna u gradu, i on je svoje neslaganje sa okolinom koju je zatekao Dubrovniku pokazivao na pomalo nekonvencionalan način. Nosio je dugu kosu, nosio je vrlo dugu halju sve do gležanja i recimo da je time na neki način uvodio parišku modu u Dubrovnik. I dakako da su brojni konzervativci u Dubrovniku sa mnogo negodovanja i neslaganja gledali na njegovo držanje i počeli su ga javno zbog toga napadati, ali pošto je on bio zaista sjajan Latinac, duhovit čovjek, satiričar, on je znao kako će im odgovoriti. Nažalost, stvari došle sve dotle da su sam knez i malo vijeće na posebnoj sjednici zabranili Tuberonu da se tako nosi. S tim u vezi vrijedi spomenuti jednu anegdotu po kojoj je Tuberon osobno bio pozvan u dvor i da su mu tamo nožicama ošišali predugu halju, da bi ga tako kaznili. Naravno, ogorčen takvim postupkom, Tuberon je raskinuo zaruke, napustio je roditeljsku kuću na Širokoj ulici i odlučio potražiti utočište u Benediktinskom redu. Zaputio se na Svetog Andriju. Na Svetom Andriji bio je tada priorat manja zajednica Benediktinskog reda i tamo je jedno vrijeme proboravio prvo kao iskušenik prije polaganja trajnih svečanih zavjeta u redu, a kada je položio te zavjete, ostoje u osami Svetog Andrije punih 18 godina. U tom razdoblju Tuberon je najviše zapravo drugovao sa knjigama. Mnogo je čitao rimske klasike, osobito povjesničare, i dalje je brusio svoj fini latinski stil i je učio potrebne detalje o svom budućem historiografskom zanatu, recimo tako. No, za to vrijeme Tuberon ipak nije ostao posve izoliran od svjetovnih zbivanja. Kada mu je preminula mati, po njezinoj posljednjoj volji trebao je biti izvršitelj oporuke. No, kada se zaredio, to je bio nekako i kraj njegova svjetovnog života, tada živio samo za crkvu, samo za Boga. I on je tražio dozvolu od samoga pape da bi smio istupiti kao izvršitelj majčine oporuke. I papa Aleksandar VI mu je to osobno dopustio, poslao je pismo, to je pismo sačuvano njegov tekst, kojim se dopušta Tuberonu da bude izvršitelj majčine oporuke. Papa mu je također dopustio, po njegovoj želji, da bude i pokopan uz Lokrumski samostan, uz samostan Svete Marije Benediktinske na Lokrumu. Međutim, do danas nije sasvim točno pouzdano, dakle, razjašnjeno je li posljednje Tuberonu počivalište ostalo na Lokrumu ili pak pokopan u opati Sveti Jakov, koji je kasnije obilježio svojim radom. Tih 18 godina provedenih u samonametnoj, to recimo izolaciji na Svetom Andriji,
Učinili su da su kod odgovornih ljudi u Dubrovačkom senatu izblijedile neugodne uspomene na Tuberanove mladenačke prekršaje i zato mu je povjerena bila čast opata svetoga Jakova, opat je sveti Jakov. Benediktinci su u to vrijeme već bili vrlo malobrojni na dubrovačkom području. Tuberan je gotovo samoćio prvo 18 godina na Svetom Andri, a u Svetom Jakovu je tada bio prosto svega jedan jedini benediktinac i taj benediktinac je bio predložio da Tuberan postane novi opat samostane. Senat je to podržao, bilo je glasovanje provedeno u senatu, većinom glasova 21 prema 15, bila je dakle još uvijek protivnika njegovih, Tuberan je podržan na tom mjestu. Međutim, on je ponovo tražio papin pravorijek, ponovo se obratio Svetom Ocu u Rim i papa se suglasio s tim namještenjem, no pod uvjetom da jedna odgovorna osoba na terenu, a za takvu osobu bio izabran trebinsko-amerikanski biskup Juraj Kružić, odnosno Đuro Kružić, pregleda Tuberona i ocijeni da li on po svojim ljudskim kvalitetama, moralnim kvalitetama i po znanju dolikuje da bude izabrana tako svečani položaj. Taj je pregled razgovor bio obavljen brzo, Kružić je pohvalio Tuberona i iz Rima jednostavno došla potvrda o njegovu postavljenju za opate svetoga Jakova. Tuberon je do smrti ostao na tom položaju punih 25 godina, tamo je proveo. Njegove su zasluge da je unaprijedio tu opatiju, recimo, u građevinskom smislu. On je izveo određene preinake u tada prijelaznom gotičko-renesansnom stilu. On je uredio lijepi klaustar u tom samostanu, dogradio je orsan, unaprijedio je i proizvodnju maslina, odnosno mlinic, obradu maslina na području opatije Sveti Jakov. Ali ostaje jedna neobična činjenica, da tijekom četvrtstoljetne Tuberonove uprave tom opatijom, tamo nije došao niti jedan novi redovnik benediktinac. I uskoro kada je ispratio svog subrata na posljednji počinak, on je tamo ostao sasvim sam. Tuberon je bio ambiciozan čovjek, on je htio dalje napredovati u crkvenom položaju unutar Dubrovačke nadbiskupije i u tom je imao stanovitoga uspjeha. On je bio izabran na položaj vikara Dubrovačkog nadbiskupa Reinalda Gracijanija, a što više, htio je postati istonski biskup, naime. Tada je estonska dijeceza bila dijelom Korčulanske biskupije koja je bila pod mletačkom političkom upravom i Tuberon se jako zalagao da se estonska dijeceza odijeli od Korčule, videći sebe na položaju idućeg estonskog biskupa. To u njegovo vrijeme nije bilo provedeno, bilo je riješeno kasnije i ostao donekle razočaran tom činjenicom da nije bio izabran na položaj estonskog biskupa. Međutim, jedna je vrlo značajna činjenica koja je dosta utjecala na njegov prestiž u Dubrovniku i šire i koja je pridonijela da otkloni to nezadovoljstvo, pa možda gorčenje koje je osjećao zbog iznevjerene nade da preuzme estonsku biskupiju. Naime, već 1508. godine, dakle svega 6 godina pošto je Tuberon bio postavljen za opata svetog Jakova, senat je odobrio njegovu molbu da otputuje u Ugarsku, u Karlovačko-bačku nadbiskupiju, gdje je bio gost biskupa Grigora Frankopana. Nema još uvijek pouzdanih izvora i razloga zašto se Tuberon tamo zaputio. Mi znamo da je Dubrovnik tada još bio u sklopu Ugarsko-hrvatske države. Možda je bila posrijedi neka političko-diplomatska misija, no ostaje činjenica da je on svoj boravak u Baču iskoristio prvenstveno za temeljito historiografsko istraživanje, za temeljito bogati povijesni rad i za vrijedno poznanje svojih domaćina u Baču sa dubrovačkom prošlošću. I oni su mu tada dali poticaj da napiše svoje vrijedno djelo, komentari De temporibus suis, odnosno zapisi i komentari o svojem vremenu. U tom je dijelu Tuberon, pisao ga je po povratku Dubrovnik naravno, obuhvatio zbivanja sebi suvremena od 1490. godine do 1522. te 32 godine i to je bilo zapravo zamišljeno kao skup činjenica koji su se zbivali tijekom njegova vremena, da bi kasnije neki drugi povjesničar iz toga napisao jednu pravu povijest s upotrebom izvora koje Tuberonu tada nisu bili dostupni. Međutim, njegovo djelo ima izuzetnu vrijednost samo po sebi. Postalo je izvor za naše poznavanje povijesti ugarskih krajeva, jer je Tuberon bio vrlo blizak sa ljudima koji su nekoć pripadali kulturnom krugu kralja Matijaša Koruna, ugarsko-hrvatskog kralja, i sa svoje strane jako pridonio
njihovom znanju, poznanju našeg krajeva, kao da je uspostavio neke vrste most između Dubrovnika i Ungarsko-Hrvatske države na sjeveru i u tom kulturnom znanstvenom smislu. Međutim, pišući to djelo, Tuberon je našao priliku i dao sebi oduška da obračuna sa mnogim nepravilnostima koje je osjećao kako u radu i životu crkve, tako i u svakodnevici kojoj sam pripadao. On se nesmiljeno okomio, recimo, na Mlečane, pri tom što Dubrovniku onda nije bilo neobično. Napadao je Mlečane da su nepravedno prisvojili Jadran, Jadransko more, da su ugrožavali slobodu Dubrovnika i drugih gradova, čak i na današnjoj italijanskoj obali. A osobito je zamjerao Mlečanima zbog njihova držanja. Naime, smatrao ih je mekoputnim trgovcima i tvrdio je da trgovcima pristaje vlast jednako kao i magarcu sedlo. Međutim, otišao je mnogo dalje napadajući visoke crkvene prelate, pa čak i samoga papu. Znamo da je u to vrijeme reformacija bila u povojima, pa su zato Tuberonovi reci sa optužbom da on je prisvajao previše novaca zbog indulgencija, prodaje oprosta i drugih nepravilnosti, izazvali vrlo loš odjek u rimskim krugovima, jer na kraju krajeva autor dijela bio je jedan benediktinski opatin, dakle čovjek na utjecajno prestižnom položaju u samoj katoličkoj crkvi. Iskoristio je svoje te retke iz obračun sa nekim sugrađanima i osobito se pritom bio komio na tribinskom amerikanskog biskupa Jurija Kružića, istu osobu koja ga je ranije bila predložila i preporučila za položaj opata u Svetom Jakovu. Podijeljena su mišljenja u znanstvenoj javnosti danas zašto je tako oštro istupio. No, smatra se da je, on je bio optužio, naime, samo da dodam kratko, na optužio je bio Kružića da je počinio ubojstvo u Ugarskoj, da je bio pijanica, da se posve nedolično vladao, no nema uporište drugim izvorima za te optužbe. I danas znanstvenici smatraju da je do sukoba došlo zato što je Kružić golemu osobnu biblioteku koju je imao nije htio poručno ostaviti benediktincima, nego je ravnomjerno podijelio između male braće i dominikanaca. Benediktinci nisu dobili ništa, a Tuberon kao veliki ljubitelj i poznavalac knjige je jako dobro znao kako se blago radi i bio je zato ogorčen, možda što nisu to dobili, njegov red, ali tim više što Kružić nije njemu osobno iskazao povjerenje za koje je smatrao da mu pripada, za koje Tuberon smatrao da mu pripada. Tuberon je preminuo od kuge, kako se vjeruje, u proljeće 1527. godine. Njegovo djelo nije tiskano za vrijeme njegova života. Međutim, zaslugom nekih uglednih Dubrovčana, osobito benediktinca Euzebija Kaboga, mjeskog opata, rukopis je spašen i kasnije je zalaganjem Francesca Serdonatija Firentinca, koji je bio upravitelj javne škole u Dubrovniku u drugoj polovici 16. stoljeća, rukopis u svom prvom skraćenom obliku i tiskan u Firenci 1590. godine. Ovo je skraćen oblik koji govori samo o Osmanlijama, o povijesti Osmanlija, koji su bili vrlo značajni u Dubrovniku njegova vremena, naravno obilježili su stoljeće odnose među Dubrovnika i Osmanlija. A knjiga je međutim uskoro dospjela na popis zabranjenih knjiga, zloglasni Indeks Librorum Prohibitorum, i to zbog autorovih toliko kritičkih stajališta protiv rimskih papa i drugih visokih prelata. No, valjalo je pričekati do 18. stoljeća da se pojave nova, potpunija izdanja i napokon u današnje vrijeme se možemo pohvaliti da je napravljeno i cjelovito izdanje. No, time je dovršen, recimo tako, istraživački rad na samom Tuberonovom historiografskom opusu, na tom dijelu, najvažnijem dijelu koji je ostavio zapis o svojem vremenu, ali njegov životni put krije još niz zagonetki i možemo se nadati da će ih jednog dana rasvijetliti vrijeme. Da završimo možda pomalo njegovom latinističkom stilu, starom poslovicom quid quid in occultum est in apricum proferet aetas. Dakle, što god da je skriveno, na javu će iznijeti vrijeme.